Tvrtka Energetika Marketing i Hrvatska stručno-znanstvena udruga za energetiku, strojarske tehnologije i obnovljive izvore energije organizirali su nedavno u Zagrebu četvrtu po redu konferenciju o energetski učinkovitoj rasvjeti. Konferencija je ukazala na nova rješenja, ali i probleme koji su uočeni pri ostvarivanju i provođenju dosadašnjih projekata uvođenja energetski učinkovite javne i rasvjete u raznim objektima, od javnih i poslovnih zgrada preko industrijskih pogona pa sve do stambenih zgrada i obiteljskih kuća. Također bilo je riječi o načinima za financiranje projekata ugradnje energetskih učinkovitih rješenja za rasvjetne sustave, na primjer prema ESCO modelu na osnovi javno-privatnog partnerstva i sredstava fondova, poslovnih i razvojnih banaka. Ovo nam je već četvrta konferencija, počeli smo prvu raditi kad je to zapravo počelo. Znači, ajmo reći, nekih 5 godina se ti projekti već ostvaruju. Dobar dio općina i gradova je vidio da su tu postoje veliki potencijali ušteda. Međutim, u zadnje vrijeme i sve više privatnih, ajmo to tako nazvati, organizacija, znači tvrtki, poslovnih prostora, industrijskih postrojenja, uvode novu rasvjetu u svoje pogone gdje se ostvaruju velike uštede. Međutim, ono što najviše veseli u cijelom tom području, što se u tih zadnjih 5 godina pojavilo puno novih domaćih proizvođača i opreme i ponuđača rješenja i slično. Najveći potencijal ovog područja, kao i ušteda, krije se upravo u zamjeni postojećih sustava rasvjete novim energetski učinkovitim rješenjima. Osim naravno vlastitim financijskim sredstvima, to je moguće ostvariti sufinanciranjem iz nekoliko izvora. Tu su EU fondovi, domaće regionalne energetske agencije, domaće razvojne agencije, ESCO tvrtke, već i ESCO ponuda je jako velika u Hrvatskoj. Važno je naglasiti kako već nekoliko hrvatskih gradova svojim primjerom pokazuje da bez većih problema je moguće u vlastitom dvorištu imati energetsku učinkovitu javnu rasvjetu. Zagreb ima nekoliko već ulica riješenih učinkovitu rasvjetu. Sisak je dobar primjer. Novi grad je u zadnjih 8 godina prve ugradio jednu vrstu rasvjete prije 6-7 godina. Sad to sve zamjenju kompletno novom da bi ostvarili još veće uštede. U moru stranih renomiranih brendova u Hrvatskoj postoje tvrtke koje nude domaće proizvode, ali i rješenja kojima je moguće ostvariti energetske uštede u području rasvjete. Jedna od njih je i LED elektronika koja je odlučila i proizvoditi u Hrvatskoj. Postala je opcija da se odeljeva u Kinu, ali u konačnici kad uzmete kvalitetne komponente koje vi želite nadzirati i kontrolirati i kad ih sastavite u lampu, u Kini je proizvodnja skoro jednako koštala kao i tu. S obzirom da smo počeli s relativno malim količinama, znači nije postala ta neka isplativost ulaganja u proizvodnju u Kini. Ali jako smo zadovoljni sa našim kooperantima u Hrvatskoj, smatramo da bi se i druge firme mogle više orijentirati da se baš proizvodi u Hrvatskoj, a ne da se proizvodi hrvatski proizvod vani pa se lijepe naljepnice u... Ova Ivanić-gradska tvrtka je nedavno ugradila svoja rasvjetna tijela na glavne prometnice u Sisku. Završila je među ostalim veliki i značajni projekt u Vrbovcu, ugradivši oko 2500 svjetiljaka u gradsku rasvjetu. Na taj način već je stekla dobre reference u ovom biznisu.